Završena rekonstrukcija zaprešićkih prometnica oštećenih u potresu. Općina Marija Gorica nositelj projekta Biram novu priliku. Bliži se dan općine Dubravice, načelnik sve poziva na druženje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Sredstvima Europskog fonda solidarnosti završena je rekonstrukcija prometnica na području grada Zaprešića oštećenih u dvama velikim potresima. I tek što su radovi privedeni kraju, uskoro kreću novi. Oni na nastavku izgradnje južne obilaznice. Završetkom uređenja Industrijske ulice u Zaprešiću stavljena je točka na i rekonstrukcije prometnica na području grada oštećenih uslijed potresa. Valja istaknuti kako su sredstva za rekonstrukciju u 100%-tnom iznosu financirana iz Fonda solidarnosti Europske unije. Završeni su radovi na području grada Zaprešića koji su financirani iz Fonda solidarnosti Europske unije. Grad Zaprešić je sanirao 17 prometnica, od kojih su tri klizišta na prometnicama, ukupne vrijednosti radova blizu 5 milijuna eura. Radovi su trajali od sredine travnja do 30.6. Taj projekat je iznimno veliki, on je direktno kroz naš proračun, a sredstva ministarstva prometa, dakle skoro 5 milijuna eura, a skoro isto toliko i županijski dio preko županijske uprave za ceste, što zapravo je rečenica koja govori da skoro 50 milijuna eura je utrošeno u ovo zadnje vrijeme u sanaciju naših prometnica. Važno je reći da je zapravo to 100%-tno financiranje van naših sredstava gradskog proračuna, odnosno sva smo ta sredstva dobili. Gradonačelnik Turk najavio je nastavak gradnje druge gradske prometne žile kucavice, južne obilaznice. Županijska uprava za ceste također radove na našem području privodi svojem kraju. Završena je obnova ulice Ibana Josipa Jelačića. Ulica Industrijska prema Shopping City u državnoj cesti je puštena u promet. Ovih dana sa smirivanjem vremena se očekuje iscrtavanje horizontalne signalizacije. Svaki zapravo kraj je neki novi početak, pa evo najavljujem i dalje radove na našoj južnoj obilaznici kroz Šibice do kraja samog Zaprešića, gdje je javni natječaj završen, gdje je izvođač dakle odabran i mi se uskoro nadamo i ulasku u posao. Vrijednost tog posla je također preko 6 milijuna eura. U punom su jeku i radovi na obnovi većine zgrada oštećenih u potresu kao i pučkog otvorenog učilišta Zaprešić, a osigurana su i sredstva za rekonstrukciju zgrade suda. Dakle, savjetovanjem grada Zaprešića našim stanarima, kućnim savjetima, najveći dio naše zgrade je sada već u postupku obnove, sve osim jedne ili su dobile sredstva. Zahvaljujem gradskom stambenom komunalnom i gospodinu Tuđmanu jednom visokom i velikom aranžmanu, ali jasno je čitavom postupku koji je vezan na projekat samoobnove. I završeno, mi smo intenzivno u radovima sanacije našeg pučkog učilišta sa preko 3, nešto milijuna eura, a isto tako nepunih 5 milijuna eura je pred nama za sanaciju same zgrade suda. To su također 100%-tna sredstva iz drugih izvora. Kada to sublimiramo u ove aktivnosti, dakle, usuđujemo se reći da u ovom građevinskom segmentu vezan uz potres, ali uz prometnice, je vrijednost radova koji je danas preko ili skoro 20 milijuna eura. Veseli nas da smo se uspjeli izboriti za ta sredstva. Vidimo da se ona kvalitetno i dobro troše. Jasno, time dižemo komunalni standard, ali i standard svih naših građana. Kada se svi ti projekti zajedno zbroje, dobijemo iznos nešto preko 20 milijuna eura osiguranih sredstava, odnosno gotovo pola iznosa ovogodišnjeg proračuna grada Zaprešića, koji je najveći u gradskoj povijesti. Općina Marija Gorica nositelj je projekta Biram novu priliku. Isti je usmjeren nezaposlenim osobama te razvoju njihovih vještina, znanja i sposobnosti za uspješnu integraciju na tržište rada, kao i aktivno uključivanje i djelovanje u društvenoj zajednici.
Dio programa Učinkoviti ljudski potencijali također je projekt Biram novu priliku, čiji je korisnik općina Marija Gorica. Projekt Biram novu priliku trajao je bome 24 mjeseca i moram reći da dosta teško, ali evo ga, priveli smo ga kraju i ja vjerujem da smo napravili još jedan dodatni korak, još jednu dodatnu korist za naše mještane, a o svemu, o svim detaljima oko projekta reći će vam naša voditeljica Senka Vranić, koja je od prvog dana u tome. Izazovno je zbog korisnika koji su u početku iskazivali veliko povjerenje projektu, željeli aktivno sudjelovati, međutim u samoj provedbi se pokazalo različiti problematika kako od motivacije, kako od interesa, međutim srećom projekt je trajao, kažem opet, 24 mjeseca, tako da smo uspjeli prikupiti sve korisnike, zainteresiranu ciljnu skupinu i uspješno privesti projekt kraju. Održano je predstavljanje, odnosno završna konferencija projekta, pri čemu je istaknuto da protekle dvije godine nisu bile lake. Bilo je tu jako puno neplaniranih i vanrednih situacija, počevši od korone do vremena, vremenskog tijeka u kojem se projekt provodio, od raznih sezonskih zapošljavanja, odlazaka do nekakvih drugih nepredviđenih okolnosti, jel, do mijenjanja interesne skupine, do mijenjanja interesa samih korisnika, pa na kraju krajeva se pokazalo i da postoji ipak interes i za ono što je ovaj projekt i predvidio. Slogan projekta je Prijavi se, educiraj se, zaposli se, a sufinanciran je Europskim strukturnim i investicijskim fondovima, odnosno Europskim socijalnim fondom. Vi se na sve projekte koje god su ovoga natječaja raspisani, mi se uredno javljamo. Neke ne možemo zadovoljiti zbog razvijenosti, jer znate da smo indeks razvijenosti šestica na kojeg smo ponosni, ali na drugoj strani neke benefite gubimo, ali evo ga, malo po malo i sve se nekak na neki način realizira. Evo, vidjeli ste i sami da smo riješili biciklističku stazu, da ide aglomeracija, da se doista se puno radi, pogotovo ovaj nam je period sad bio doista težak po pitanju klizišta, sanacija cesta nakon potresa, ali evo ga. Projekt Biram novu priliku bio je usmjeren zapošljavanju nezaposlenih osoba, njihovu socijalnom uključivanju, obrazovanju i dobrom upravljanju. Godina dana brzo je prošla i ponovno nam dolazi Dan općine Dubravice. Načelnik Štritov u studiju televizije Zapad pozvao je sve naše gledateljice i gledatelje, kao i stanovnike područja svoje te ostalih općina, da se pridruže na danima općine. Općina Dubravica za subotu za svo svoje stanovništvo priprema širok program povodom dana općine. Bilo bi lijepo da se pridruže na kotlovinijadu, biciklijadu, imamo malo zabavnog programa poslije toga i naravno u nedjelju je Sveta misa povodom našeg blagdana Svete Ane. Tu će biti isto određena i ugostiteljska ponuda i druženje, tako da evo, pozivam sve da nam se pridruže i da se malo podružimo ovaj vikend i da obilježimo taj naš blagdan. Dani općine Dubravice i blagdan Svete Ane u Rozgi održavaju se od 28. do 30. srpnja ove godine. Organizatori i generalni pokrovitelj je općina Dubravica, a u pripremi pritom sudjeluje turistička zajednica Savsko-Sutlanska dolina i Brigi. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje uglavnom sunčano vrijeme. Jutarnja će se temperatura kretati oko 16, a dnevna dosezati 31 Celzij. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!